Tvoju riječ ja sad spremno prihvaćam, moj oče, ja te ljubim kao Marija. Tebi dolazim, tebe priznajem, moj oče, ja te slavim kao Marija. Bijem svoje bitke, ne za neke prolazne probitke, već za svetost kojom obdaruješ svoje svete. Da, nekad sam zatražila nebo posvećenje i čekala da zvijezda padne kao znak uslišane mi želje. I pala je. Iskreno, nisam tada znala što to zaista znači biti posvećen, samo sam to iskreno htjela. Biti bliže tvome kraljevstvu, ako je ono gore, kamo sam uputila molitvu. Onda mi je bilo dovoljno da me samo pospeš zlatnim prahom, a danas hoću posve biti sveta. Ne samo da me pozlatiš, nego da cijela budem čisto zlato, tvoje zlato. I vidim da si mi izašao u susret, ali s križem. Pođi za mnom je poziv na tvoj put. Stvorio si savršene uvjete za svaku postaju, dok još nisam ni znala da me čeka kalvarija. Unaprijed si omogućio da uspijem u ovoj misiji. I misija ne bi bila ništa posebno, kao ni svetost koja se slijedi do kraja u ljubavi, da ne izgleda kao nemoguća. Ali postoje ključevi kojima se može stići, doći do cilja do kojeg je netko prije tebe uspio. Sve je moguće ako čovjek vjeruje onome koji ga vodi. Sve je moguće ako se pažljivo sluša riječ i ako tvoj život sve više služi višoj sili. A najviše je misao koja ti je i dala misiju da obnoviš crkvu gdje se trajno služi sveta misa u njegovo ime. Da sama budeš i oltar i svećenik i žrtva. Da vratiš sjaj hramu kao vlastitom domu u kojem borave mir i jedinstvo, kako je volja onoga koji se nastani u tebi. I sva trojica odjednom u jednom se srcu skriše. To srce, kroz moje srce, mi otkri pravo porijeklo. I tek kad osvijestih tko jesam, jače zakucah na vrata onom koji se sam objavi kao ja sam koji jesam. Jer velika mi djela učini Bog, sve sili sveto je ime njegovo. I srce mi prokapa od iskrenog priznanja. Priznanja slabosti, o vlastite slabosti. Kako sam vas prikrivala u prividnoj jakosti. Opravdavala sam i sebe i druge, ne želeći vidjeti grijeh. Moj ili tuđi. Pa svejedno je kada grijeh tvoja pleća bije. I nije mi više bilo svejedno što si me više uvodio u tajne svojeg trpljenja. Krvarila sam sve više, ne znajući koga od nas više žalim. Kajanje posta kruh moj svagdašnji. Okus težak, gorak dok ga zoblješ, ali sladak kad progutaš vlastiti otrov. Pokajanjem si čistio moju krv, jer trebalo je svu promijeniti. Iscijelivao si rane koje se same otvaraše, ne bi li ih tvoja ruka prošla. Skupa smo plakali i tješili jedno drugo. Kao ratnici koji ne napuštaju sudruge do posljednjeg daha. I da me tvoj dah nije prožao,
ne bih izdržala sve ono što si mi na put stavio, niti bih snage toliko imala da iznesem svoj križ do kraja kako si me bodrio u ljubavi. To je bio tvoj uslov za mene. I ni slutiti nisam tada mogla da će snovi koji su mi najavljivali ples tame na mjesečini postati moja mračna stvarnost i uvesti me u dugu, tamnu noć. Oduzevši mi noge, kojima sam nekoć kao balerina osvajala na Labuđem jezeru, od bijelog labuda ostah samo ptica, ranjenih i slomljenih krila. Ali tješilo me svako svitanje u kojem bih dočekivala sunce, prisjećajući se da je ona koja je obavijena maglom ipak ona koja ima doći kao kraljica zore i donijeti svitanje. Molila sam ne samo za gibkost pokreta, već da ozdravim cijela. Nemogući uvjeti u kojima sam skupljala svoje raspršeno perje ipak nisu umanjili ljepotu rajske ptice. Labud ili feniks, pobjeda je u vatri. Bijelina se u pepelu objeli, poput haljine, čije platno Biljana beleše. Kao Marija, izvana po ulozi žena, iznutra vojnik krije se u duši. Hrabra da izdrži, nepokolebljiva da pobjedi. Ona je vođa i vođena je da bude nanovo rođena. Zato joj ne trebaju činovi, jer ratnik svjetlosti se sam prepoznaje. On je tu da čini velika djela. Kao što njega istina oslobodi i on oslobađa druge od zabluda. Da prokaže laž, koja lukavošću želi nadigrati mudrost. E pa neće moći. Došao je kraj tamnoj noći. Knez tame izbačen je iz moje kuće. Otac me posini od mrtvih ustah kao oživljena. I spremna sam. Borim se za svjetlost, za svetost, protiv mraka koji vreba i moje prijatelje. Nemoguća misija ostvaruje svrhu. Treba odaslati poruku oslabljenim borcima, dati im snage da se uključe kao volonteri u vojsku bezgrešne i da se čitav svijet posveti srcu umjesto posveti čovjeka nad čovjekom. Osveta narod nad narodom. Ma zašto se uopće tko ima kome osvetiti, kad jedan je svet i sudac svima? Tko može izbjeći njegovu pogledu kao usudu, kad se sam zagleda u vlastitu dušu? Ovaj mi je život darovan, kao savršeni poligon, na kojem se obučava savršeni ratnik. Da nitko ne ostane patnik, jer taj se ne bori protiv nikog, već sam protiv sebe, da ostali svijet manje pati. I možda još nije došlo vrijeme za ono pravo savršenstvo, da se ratnik vjenča u svom savršenom braku. I možda se čini izvana kao da je još u mraku, ali to je samo jedna od pozicija koje se u šahu nazivaju pat.
žena ratnik neće biti mirna, dok mir ne okonča rat u cijelom svijetu. Rat protiv slabosti ljudskih i neznanja čovjeka, da mu je kao čovjeku sve moguće. Laž koja vara oči, predugo nas drži sve u sljepoći. I tako samo izgleda kao da je nemoguća svaka misija koja bi to promijenila, ali moguće je ako se sve snage okupe na jednoj misiji, u svetištu misli, onih vlastitih. Moguće je pojedinačnu molitvu prikazati na nakanu kojom bi svi koji sudjeluju postali sveti. I tako, od Kane Galilejske sa svadbe, zvone riječi majke upućene svim vremenima. Učinite sve što vam rekne. Nemoguće je moguće ako slušaš riječ s vjerom u svetost onoga koji kaže. Dječice, budite savršeni kao što je Otac vaš na nebesima. Svet, svet, svet. Mirjana Franc Benci, napisano 23. svibnja 2011. Snimljeno 26. ožujka, dan nakon blagovijesti 2026. Prezahvalna majci i jednoj Mariji, koja je u ime Marijino iz Međugorja poslala mi poštom prekrasnu ljubičastu krunicu od kristala sa zlatnim križem. Stigla mi danas, a poslana na prvi dan proljeća. Za mene novo.